Danas je dan vatrogasaca Sveti Florijan. Mi smo svi ponosni što smo vatrogasci. Tu smo i kad je poplave. Tu smo i kad gori. Tu smo i u prometnim nesrećama. I tu smo u svim nesrećama koje može zadesiti ovaj grad. Pa danas je Sveti Florijan zaštitnik vatrogasaca, što svi građani znaju. Kako ga mi proslavljamo, pod navodnike proslavljamo. Sjetimo se naših vatrogasaca koji su za vrijeme službe izgubili svoj život ili su umrli. Znači, prvo jutro obiđemo sve grobove. Znači, svi, pogotovo nam je ova godina dosta teška, zato što smo u prošloj godini izgubili našeg jednog člana koji je poginuo gasići požar. Bez obzira je bila subota, nedjelja, čak možda nedjelja ima neke male kalkulacije što se tiče vježbi i što se tiče radova, ovi ostali dani su, znači, padala kiša, sunce, praznik, Sveti Florijan, uvijek imamo određenu vježbu koju treba odraditi taj dan, određeni posao, znači, koji treba odraditi taj dan, i vatrogasci imaju taj neki svoj hodogram koji moraju poštovati. Tako i danas su imali određenu vježbu koju su odradili. Pa lijepo je bi vatrogasac, to je poseban jedan posao koji evo, mi stvarno volimo. Danas je Sveti Florijan, naš zaštitnik. I ovim putem svi vatrogascima u Hrvatskoj čestitan dan Svetog Florijana. Koji to je jedan poziv, znači to treba stvarno voliti, to je jedan poziv. Kao i svak voli svoj posao, mi volimo svoj, to je nešto posebno što je to. Što volimo i radimo, tako da. Pa dobro, ovo se vježbe na poslu, to se ovdje se opušten, ideš normalno, nema preša, nema žurbe. I kad je prava akcija, nema baš prevelike žurbe, jer ko sebi što dogodi, džabe si išao. I čestitam svi vatrogascima dan. Svi vatrogasci vole svoj posao, jer on je human i svi će vatrogasci raditi svoj posao dok god budu mogli.